Dobar dan, ovo je 30. GIMP tutorial. Ovaj put ću govoriti o pravljenju animiranih GIF-ova, jer je jedna gledateljka htjela da vidi tutorial o pravljenju GIF-ova. Ja sam već otvorio GIMP i napravit ću novi projekat. Neka bude default ovako. I sada ću da napravim jednu jednostavnu GIF animaciju. Dakle, svaki frame je u stvari jedan layer. Ovdje već imamo jedan layer i u tom layeru samo ću da napišem broj 1 slobodnom rukom. A sada ću napraviti novi layer, bit će bele boje. I napravit ću jedno 5 layer ovako. I evo posljednji layer, na njemu će biti broj 5. Da bih ovo snimio kao GIF animaciju, uradit ću sljedeće, kliknut ću na File, Save As, i ovdje ću mu dati neko ime za file i dat ću ga GIF. Ekstenzija mora da bude GIF da biste pravili GIF animacije, Save. E sad, ovdje kad se pojavi Export File dialog, umjesto Flatten Image treba kliknuti na Save As Animation. Ovdje ima još dve opcije. Ako radite ovako kao ja sada sa crno-belim slikama ili sa nijancama sive, onda možete slobodno kliknuti na Convert to Grayscale. Ako radite sa color slikama, onda ostavite ovu prvu opciju Convert to Intensity using Default Settings. Pošto radim samo sa crno-belim bojama, kliknut ću na Convert to Grayscale i kliknut ću na Export. Ovdje sad ima neke opcije, ove gore dve i nisu nešto pretjerano bitne. Dakle, ovo je samo komentar koji će da se postavi u GIF file, to nije toliko bitno, ali nas interesuju ove ovdje opcije koje se nalaze u Animated GIF Options. Kad je štikljeno na Loop Forever, to znači da će animacija da se vrti u nedogled. Ako je isključena opcija Loop Forever, animacija će da se uradi samo jedan put. Delay between frames, to je vremenski period na kojem će slika da se zadrži na ekranu. I datuju milisekundama. To možete da stavite vrednost koja vama odgovara, da li će biti manje ili veća, svejedno. Ja ću sad ovo povećati na 500 milisekundi da biste vidjeli animaciju. Ova ovdje opcije sad trenutno nama nisu bitne, ali su jako važne ako radite sa transparentnim lejerima, ali to ću vam objasniti u narednom primjeru. Tako da ovo mi sad nije bitno. I kliknut ću na Save. Sada ću da učitam GIF animaciju, evo je ovdje. I kao što vidite, broj od 1 do 5 i tako će da se vrti zauvijek. U principu, tako se prave GIF animacije. Sada ću vam pokazati još neke načine za pravljenje. Dakle, učito sam već jednu sliku ovdje. Skinuo sam je sa sajta koju vidite na ekranu. I malo sam doradio, samo sam stavio ovu plavičastu pozadinu i ovdje malo crvenkaste boje. Ja sam već pripremio tekst gdje piše srećan rođendan i taj tekst će da menja boju. Dakle, kad imate tako pripremljene sličice, dovoljno je da uradite sljedeću stvar, File, Open as Layers. Sličice ću da učitam kao nove layere. Dakle, možete ih učitavati jednu po jednu, ali može i ovako da, dok držite CTRL pritisnut na tastaturi, klik ćete lijevim tasterom miša i izaberete šta ćete da učitate. Ovih 6 sličica će biti učitano, svaka će biti učitana u zaseban layer. Vidite, ovdje je jedan tisti tekst gdje piše srećan rođendan, ali samo menje boju. U principu to je sada spremno, dakle pozadinski layer će da se vidi u toku cele animacije i ovi frame-ovi će da se smenjuju jedan za drugi. I menjat će se boja ovog teksta, srećan rođendan. Save as. Kao GIF. Također ovdje kliknem na Save as Animation. Pošto je ovo color slika, ostavit ću ovu prvu opciju ovdje aktivirano. I kliknut ću na Export. Ovo ću da ostavim Loop Forever. Smanjit ću dužinu
frameova na 200 milisekundi, da ide malo brže u odnosu na ono prethodno. Dakle, sad pošto radim sa transparentnim layerima, kliknut ću ovu opciju ovdje, Cumulative Layers Combine. To znači da će pozadinski layer uvijek da se vidi, a smenjivat će se ovi gore layeri. To u ovom slučaju mi je potrebna opcija, jer ako bih u ovom sad slučaju izabrao one frame per layer, replace, onda bi se i pozadinska slika smenjivala u animaciji, što u ovom slučaju ne želim. Pokazat ću vam sad kako izgleda jedno i drugo. Prvo ću ovu varijantu da vam pokažem, odnosno prvo ovu koja mi ne odgovara, da vidite samo u čemu je razlika, i kliknut ću na save. Evo vidite, pošto sam izabrao ovu opciju replace, to znači da se frameovi samo zamene jedan za drugi. Dakle, ne ostaje mi ovaj pozadinski layer u pozadini, vidite ovdje ne vidi se, i u ovom primjeru ovo mi ne odgovara. Zato u ovom primjeru ću da uradim ovo, file, save as, da snimim preko ovog fajla i replace. Save as animation, export. Dakle, one frame per layer. Ova opcija mi u ovom slučaju ne odgovara, već moram cumulative layers. I save. Sada će ovo već biti bolje. Ovo samo radim da biste vidjeli koja je razlika između te dve opcije. I kao što vidite, ovdje je pozadinska slika non-stop stoji u pozadini, a samo se smenjuju frameovi koji su transparentni. I to u ovom primjeru mi odgovara. Dobro. Sada ću vam pokažem još jedan način. Gledateljka koja mi je u mailu poslala pitanje da napravim ovaj tutorial ima specifičnu želju da ubaci GIF animaciju u već postojeću sliku. I to može da se uradi. Sada ću da napravim opet jednu GIF animaciju. Dakle, uradit ću Open as Layers. Isto ću da upotrebim primjer sa ovim tekstom Srećan rođendan, s tim što ću sada samo da napravim animaciju od ovih frame-ova, da bih posle to tu GIF animaciju učito u neku postojeću sliku. Ovdje ću da sada snimim file, save as. Točka GIF. Save as animation, export. I kliknut ću na save. Sada kad učitam ovu animaciju, vidjet ćete kako to izgleda. Za ovu priliku ću iskoristiti sliku ovog aviona ovdje. Link odakle sam preuzeo ovu sliku možete vidjeti na ekranu. I sada ću kao novi layer, dakle Open as Layers, učitati ovu animaciju što sam sad napravio. I open. I kao što vidite, automatski se frameovi animacije učitaju kao zasebni layeri. I sada po potrebi, ako želite da pomerite ove layere, to je celu animaciju, na primjer, da je postavite ovdje u... To možete da uradite pomerenjem layera, međutim, pošto ne možete sve od jednom layere da pomerite, u ovom slučaju je kada trebate da layere, sve layere pomerite i da budu nacentrirani, recimo u ovom ovdje delu, korisno je dakle sada koristiti ove guide linije ovdje, ili vođice u bukvalnom prevodu. Ovdje gdje ovaj linijer ovdje pritisnete levim tasterom miša, držite levi taster miša i spuštajte ovu liniju ovdje i pustite i ovdje. Ova linija se neće vidjeti u finalnoj slici, ovo je samo da vam pomogne da nacentrirate ove layere. Isto tako i ovdje da pritisnem levi taster, držim pritisnut levi taster miša ovdje na ovom liniru i držeći levi taster miša povlači miša i namestim otprilike gdje želim da im bude, gdje želim da im budu nacentrirani ovi layeri. I sada ću jedan po jedan layer da pomerim. I automatski se ivica layera snapuje na ove vođice ovdje. Isto to ću da uradim sa svim layerima i na ovaj način će biti idealno nacentrirani.
I sada ću kompletnu animaciju da sačuvam kao GIF file. Save as. Save as animation, export. Cumulative layers combine, u ovom slučaju mi treba ova opcija. I save. Kao što vidite, iz nekog razloga ove transparencije ne rade kako treba. Tako da ću ovo uraditi na drugi način. Prvo ću da dupliram ovaj pozadinski layer sa avionom 6 puta, da bi za svaki za svaku boju animacije da bude po jedna pozadina. I sada kliknut ću ovdje desnim tasterom išao na ovaj layer i kliknut ću na Merge Down da bih ovaj layer spojio. Sada ću vam pokažem. Sada ću ova dva layera da spojim, klikam desnim tasterom na animacija GIF i na Merge Down. Isto tako i ovdje. Merge down. Zatim ovdje merge down. Merge down. I ovdje merge down. I sada sam napravio isto ono od malo pre, samo na drugačiji način. Iz nekog razloga transparencije ne rade u GIF animacijama, možda neki bug u GIMP-u ili šta li već, nije ni bitno, može to da se uradi isto to i na ovaj način. I sada ću file save as, avion GIF save, replace i save as animation export. E sada kada sam na ovaj način uradio animaciju, ovdje sada nije bitno da li će biti one frame per layer ili kumulativ, stavit ću one frame per layer. I kliknut ću na save. I sad bi trebalo da animacija radi kako treba. E, dakle, sad ovo radi kako treba. Također možete napraviti i da se ovaj tekst srećan rođendan pomera sa leva na desno. Sad ću i to da vam objasnim. Može da menja boje da se pomera ili da bude jednobojan da se pomera. Sasvim svejedno. Napravit ću novi projekat, opet ću da učitam ovaj isti avion. I učitat ću samo jedan layer, ali ću vam pokazati kako da ga pomerate. Open as layers, na primjer, neka bude bele, žuti u stvari neka bude open. Pomerit ću ovu liniju ovdje da mi pomogne da bude ovaj layer nacentriran tu gdje treba. U stvari, neću ovo, nego ću open as layers. Neku drugu boju, ova se žuta ne vidi lepo na pozadini aviona. Ajde, neka bude plava. Slažu se nebo, može ovako. Iz oba layera napravit ću 5 kopije. Da ih ima, dakle da bude 5 frame-ova. 1, 2, 3, 4, 5 i ovdje. I sada ću da ostavim uključena samo ova dva donja layera. Opet isto ko malo pre, desni taster na ovaj layer ovdje i merge down. Sada ću ovaj layer malo da pomerim u desno i merge down. Aktiviram ova dva layera, pomerim još malo u desno. I merge down.
aktiviram ova dva lera, ovaj ler pomerim malo još u desno, merge down, i ovaj ler ću staviti skroz desno, merge down, i sada ću opet ovu sliku da snimim kao GIF, ovog puta nek se zove Avion 2 GIF. Save as animation, export. One frame per layer. U ovom slučaju radim ovako zato što trebaju kompletno slike da se menjaju. I kliknut ću na save. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji i doviđenja.